govorila da tražimo izvanrednu sjednicu sa dvije točke. Tražimo da bude odmah, dakle da se sjednica sabora nastavi odmah u ponedeljak. Te dvije točke su razrješenje svih odgovornih osoba u aferi plin za cent, dakle i razrješenja uprave HEP-a, razrješenja odgovornih u Ministarstvu gospodarstva, pa naravno i odgovornost svih onih koji su bili u različitim agencijama zaduženim za nadzor plinskog tržišta, ali naravno trebamo razgovarati i o odgovornosti onog koji je sve njih izabrao i za kojeg ne vjerujemo da sve ovo nije znao, a to je Andrej Plenković.